pričamo priču o hljebu, o kruhu. Donijeli su hljeb, stavili su ga na stol. Hljeb je svjež i topao. Ima zlatnu koru. To je od vatre. Ne baš samo od vatre. Zlatne ruke zrno su u zemlju posijale, a zlatno zrno raslo je na zlatnom klasu i umivalo se srebrnom rosom i zlatno je sunce upijalo. Žete oci želi i pokupili. Ljudi su samljali zlatno zrno u vodenici. Vrijedne ruke hljeb zamijesile i ispekle. I sad je hljeb na stolu, topao, mekan. Darovan vrijednim rukama, hljeb je sjajan poput sunca i govori nam: uživajte, prijatno vam bilo.